Evo dok polako šetam uz more, ovako predivno, sjetim se jedne pjesme od pokojnog Tomislava Ivčića. Pa da je pokušamo malo zapjevati. Dok valovi još uvijek donose opojan miris mora, dok sunce još uvijek zalazi za starom krošnjom bora, sada na moru zima je, tamo snijeg sigurno pada. Piši mi ko te vodi u bijele noći tvoga grada. Htio bi spavati sa tobom na mekoj postelji od snijega. Htio bi spavati sa tobom, neću da si pokraj njega. O ne, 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 ne. O ne, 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 ne. Idemo dalje, sad ćemo malo da nahranimo galebove. Ovo je bila malo osjetljiva pjesma. Ja sam baš obožavala pjevača Tomislava Ivčića. Tu je malo, bili su veliki valovi, vidite vi šta je to sve nabacano. Pogledajte to. Koliko to stabla može izbaciti more. Gledajte to. Kolika to stabla može izbaciti. I sad dok idem hraniti ovako galebove, po ovom molu širokom, sjetim se isto jedne lijepe pjesme od Šabana Šaulića. Dva galeba bela u tamnoj noći leteli morem, a bura je bila. Vjetar ih baci od jednu stijenu i on tu osta slomljenih krila. A ona ode, ostavi njega da čeka svoju posljednju noć. Jedino što je vjetar, ja ne mogu da pjevam koliko je tu vjetar hladan, baš mi suze na oči idu. Još pjesma je tužna i tako da mi kaži joj more da nju još volim. Ne mogu, stvarno ne mogu. Sad ću da nahranim galebove. Sad će oni brzo doći. Sad ćete vidjeti kako oni brzo dolaze. Tu su ponijeli neki stari kruh, neke stare kolače. Gledajte sad. Brzo će oni doći. A čak i ribice će doći. Evo ga, već je jedan došao. Evo ga 2. Evo ga 3, 4, 5. Vi ne vidite, ali ja ih vidim. Sad ih ima. Sad će da se tuku. I još će i mene pojesti.
Hladno je pa su gladni. Hladno je pa su gladni. Gledajte šta ih je. Ma gledajte šta ih je. Gladni su pa su gladni. Čekaju ko učenici, gledaj. Joj, koji izgled. Ali nemam više kruha. Nemam više kruha. Nemam više kruha. Gledajte koji su. Ma predivno.